Rad, upornost, iznimna volja, talent, ljubav prema mažoret plesu. Ove dvije sestre neumorno dijele. Iva i Nina Erlić dokazale su kako se rad isplati upravo svojim izuzetnim rezultatima. Iva i Nina kao nekadašnje članice, a sad trenerice, bilježe i europsko zlato, a šireći druželjubivost, pozitivnu energiju, strpljenje u radu i treniranju, biogradske mažoretkinje svakim danom su sve brojnije. U mlađim uzrastima bila je članica biogradskog Mini Sunca te ženskog rukometnog kluba Biograd, a danas u svojoj kategoriji najbolja kružna napadačica Hrvatske. Ona se zove Veronika Babara iz Biograda. Veronika je i standardna kadetska te odnedavno i mlađa juniorska reprezentativka. Rukometašica Veronika Babara, koja nastupa za zagrebačku Lokomotivu, ostvarila je povijesni uspjeh na svjetskom prvenstvu za mlađe juniorke održanom u Kini, proglašena najboljom kružnom napadačicom turnira, čime je i dodatno istaknula svoj talent i rad, kao i ponos svoga grada. Da ste u trčanju uvijek dobrodošli, počevši s 10 ili u ovom slučaju s 50 godina, dokazuje naša sugrađanka Natalija Gulin, koja se upravo u 50. godini života počela baviti sportom, krenula od nule i po prvi put postala maratonka i ultramaratonka, koja u svojoj dobnoj kategoriji niža uspjehe na svjetskoj razini. Chicago, New York, Berlin, Boston, London, Sydney samo su neki svjetski gradovi koje je Natalija pretrčala, a svojim nastupima u preko 50 osvojenih maratona obišla i skoro cijeli svijet, te uvijek iznova inspirira sve i dokazuje da ništa nije nemoguće. Ništa nije nemoguće, potrebna je samo mašta. Inspirirajuće su riječi najtrofejnijeg olimpijca i ujedno najpoznatijeg plivača Michaela Phelpsa. A zaista inspirirajuća je priča i plivačkog kluba Dupin na čelu s Brankom Dominis Vrkić. Svojom ljubavi prema ovom vodenom sportu, obiteljskoj tradiciji i velikoj volji, Branka uspješno vodi plivački klub kroz koji su prošli stotine mladih plivača. Kroz edukaciju, znanje i strast prema plivanju, Branka prenosi plivačima najbolje od ovog iznimno zdravog sporta već generacijama. Klub se može pohvaliti ogromnim brojem osvojenih medalja, pehara i priznanja sa raznih plivačkih natjecanja i maratona, a Branka kao trenerica nastavlja razvijati strast, sposobnost kod mladih plivača te postizati uspjehe. A svoje izvanredne trenerske sposobnosti u plivanju pokazao je i Karlo Kalinić. Karla karakteriziraju izrazita upornost, strpljenje i predanost, a koje su iznjedrile velike uspjehe kod mladih plivača. Pod njegovim mentorstvom djeca uče o tehnici plivanja, prakticirajući na taj način zdravi život i primjenjuju važne lekcije. Njegov trud i doprinos zaslužan je za visoke rezultate na raznim natjecanjima, a posebno na međunarodnom natjecanju u Banja Luci. Da ništa nije nemoguće osim Phelpsa, zasigurno može posvjedočiti i Bruno Šarić. Svoje prve zavesla je započeo upravo u plivačkom klubu Dupin, te ubrzo pokazao svoje talente koji su mu pomogli da ostvari se već u mlađim danima i to prilično uspješne rezultate. A tijekom svoje plivačke karijere ostvario je i mnogobrojne medalje, kako na domaćim, tako i na međunarodnim natjecanjima. Danas Bruno svoje plivačko iskustvo, vještine i znanje prenosi na mlađe generacije, kao trener baštineći sve tako one najvažnije karakteristike pravog sportaša, te je i svijetli primjer uspješnog plivača i trenera grada Biograda. Koliko treba truda, odricanja, suza radosnica zbog uspjeha i onih malo manje sretnih, najbolje zna svaka mama. A ova mama, osim rada sa svojom djecom i Veronikom, svoju ljubav prenosi i na generacije koje dolaze.
Ljiljana Bavara svoju strast, predanost i nesebično ulaganje u rad s najmlađima najbolje dokazuje kao trenerica najmlađih u rukometnom klubu Mini Sunce, a i sama nekad rukometašica najbolje zna koliko znači timski rad, fair play i prijateljstvo koje onda ostaje za cijeli život. Zvonimir Petrović, koji je svojim vođenjem i mentorstvom osvojio nebrojene uspjehe, a teško je nabrojati koliko djece i generacija je ispratio kroz svoj rad, i dalje neumoran u motivaciji i stvaranju pozitivnog ozračja koje može samo sport. Trenera Zvonimira Petrovića krasi njegov pristup i srčanost, a teško je i gotovo nemoguće taj sportski duh opisati u ovih nekoliko redaka, ali je sigurno da je svim svojim bivšim igračima ostao u nezaboravnom pamćenju. Dražen Petrović svoje prve rukometne korake započeo je upravo u mini rukometnom klubu Sunce, kojeg danas uz oca i suradnike i sam uspješno vodi. Mladi magister kineziologije, kondicijski trener i odgojitelj Dražen Petrović i sam kao odličan rukometaš najbolje zna sve finte, kako kroz igru i sport upravo kod djece razviti njihove najbolje vještine i timski duh. Osvajajući brojne medalje i turnire s klubom, a sve u radu s najmlađima, Dražen potvrđuje svoju profesionalnost i motiviranost. Svoja znanja i iskustva prenijeti drugima nije uvijek lako, a kada se to prepozna kroz ljubav i volju za rad najmlađih, onda je to super uspjeh. Osim toga, Lovre Pandža je prepoznat od struke i kao najbolji trener mladih rukometaša u konkurenciji 2016-2017 godište. Skroman i uvijek otvoren ka novim mogućnostima, radu i napretku, naš Lovre kaže: idemo dalje, uvijek se može još bolje. Dokaz kako je predan rad, upornost i znanje zlatno tlo gdje se rađa uspjeh upravo je i priča Marina Brkljače. Kao nogometni trener i mentor postigao je zavidne rezultate nevjerojatnom sposobnošću motivacije svojih igrača. Marino jednostavno uživa u radu s djecom i to se svakodnevno vidi. Sa svojim umjećem unosi timski duh, fair play, disciplinu, a koja je iznjedrila zdravo timsko okruženje. U budućnosti i karakter naših malih nogometaša za njihov daljnji napredak. Zahvaljujući njegovoj pozitivnoj energiji i svojim primjerom oblikovao je mnoge sportaše. Nekad igrač, danas trener, Boško Birkić svakodnevno svjedoči svojim primjerom i radom s djecom kroz odgoj i brigu o zdravlju kroz sport. Osnovni moto kojeg prenosi najmlađima je fair play igra, disciplina i poštovanje timskog rada, baš kao i u životu, da bi danas djeca, a sutra mladi ljudi postali stup našeg društva. Trenerski posao nije jednostavan, nekad si samo trener, a nekad i roditelj, i brat, i odgajatelj, i psiholog. A kada te djeca zavole, te su redoviti na treningu, znaš da radiš dobar posao, reći će naš trener Boško. Zdrav duh u zdravom tijelu stara je poslovica, a mlade obučiti od samih početaka fair playu i poštovanju jedna je od važnijih misija nogometaša malonogometnog kluba Gauni. Nogometni klub ne samo da ostvaruje iznimne rezultate i pozamašne uspjehe, predstavljajući na taj način grad Biograd na moru, već posvećuje iznimnu pažnju mladim sportašima u razvijanju njihovih sportskih sposobnosti. Osvajajući turnire po Dalmaciji i šire, mladi igrači malonogometnog kluba Gauni uz sport potiču zdrave navike, ali i na taj način uče i važne životne lekcije, poput sportske etike, pravila ponašanja, ali sklapaju nova prijateljstva, sudjeluju i doprinose i bogatijem društvu te jačanju naše zajednice. Nogomet kao najvažnija sporedna stvar na svijetu veliku popularnost ima u našem gradu.
a biti dio Gauna svakom igraču poseban je ponos. Vrijedne ruke itekako se cijene, čemu i svjedoči životna priča bravarske struke, koja polako izumire, a sve se više cijeni. Ovaj obrt naučio je gospodina Božu Adžića Kapitanovića vrijednostima rada, poniznosti i hrabrosti, koji je od dječaka preko branitelja pa do danas pokazao izvanredan i opsežan uspjeh, te doista inspiracija i nadahnuće svim mladim ljudima koji žele krenuti u ovaj poziv. Njegova strast i nesebičan rad i postignuće kroz djelovanje dokazuju veličinu i važnost bravarske struke. A da su te vrijednosti bitne uz znanje, posvećenost i ljubav prema svom poslu, dokazuje gospodin Milivoj Knez. Kao izuzetan i stručan te posvećen radnik dočekao je svoju mirovinu, ali samo izvanredan djelatnik se i nakon umirovljenja nastavlja baviti svojim zanatom. Milivoj Knez i u mirovini u svojoj bravarskoj radionici nastavlja djelovati, te uz svoj opsežan trud i marljiv rad aktivno pomaže građanima. O čuvanju tradicije, sposobnosti, discipline, dugogodišnjem radu veliki je doprinos dao gospodin Jadro Rogić. Ovaj strojobravar, dragovoljac u Domovinskom ratu, oplemenio je lokalnu zajednicu svojim znanjima i sposobnostima za potrebom i željom da nesebično pruži svoj bravarski zanat ne samo u Hrvatskoj nego i u susjednim državama. Poznat i priznat kao osoba koja se prilagođava svim individualnim potrebama svojih građana, zaista je utjelovljenje radne etike. Jadro nastavlja svoje djelovanje i nakon umirovljenja. Ova plemenita struka, koja je važna u svakodnevnom životu, kroz 3 iznimna primjera nastavlja sjajiti i biti vodič mladim ljudima koji žele svoj put pronaći u bravarskom smjeru. Čovječe, nemoj se ponositi svojom superiornošću nad životinjama, jer one su bez grijeha, dok ti svojom veličinom prljaš zemlju, rekao je ruski pisac Dostojevski, a isto mišljenje dijeli i udruga Šepard. Ova biogradska udruga pravi je borac za prava životinja, što dokazuje njihovu neizmjernu ljubav prema našim malim nezaštićenim prijateljima. Već dugi niz godina udruga pruža svu potrebnu brigu i skrb o životinjama, od skloništa i hrane pa sve do medicinskih lijekova. Udruga na čelu s predsjednikom Danijelom, osim što pruža skrb i utočište prema životinjama, također educira sve zainteresirane građane i volontere za nastavak humanih djela. Njihova marljivost i predanost i neumoran rad zaista su inspiracija i primjer svima kako podignuti svijest i brigu o zaštiti životinja. Samo jedna doza krvi može spasiti čak 3 života. Zato su darivatelji istinski heroji. Marina Mršić-Zelić sa 35 doniranih doza prava je heroina. Pokazala je ogromnu odlučnost i hrabrost u možda ključnim trenucima za one kojima je pomoć najpotrebnija. Osim dubinske empatije koju gaji prema drugima, bitno je spomenuti da je jako mali postotak žena među darivateljima, te je Marinin doprinos darivanja krvi doista nedvojbeno pozamašan, a njezin nesebičan i human potez u spašavanju života istinska je vrijednost društva. A da je čin solidarnosti i empatije prema bližnjemu najvažniji stup našega društva, dokazao je i nastavlja dokazivati Denis Colić. Njegov trud, dobro djelo, a možda i najvažnije od svega, djelovanje po život bitnim situacijama, dokazuje da ovaj dobrovoljni darivatelj krvi je zaista primjer izvanrednog postupanja prema zajednici. Njegova odluka da sudjeluje u darivanju krvi do 50 puta neprocjenjiv je čin.
Narod ne može postojati bez činjenica o njegovoj kulturi i povijesti, a zahvaljujući doktoru znanosti Radomiru Juriću i njegovim istraživačkim projektima, Biograd na moru dobio je i dodatan kulturni i povijesni značaj. U prilog tomu ide doprinos u istraživanju arheoloških lokaliteta, a koja su rezultirala i brojnim značajnim podacima. Doktor znanosti Radomir Jurić, dugogodišnji ravnatelj Arheološkog muzeja Zadar i aktualni predsjednik Matice Hrvatske u Zadru, doktor je humanističkih znanosti, grana arheologija, polje srednjovjekovna arheologija. Više godina bio je voditelj srednjovjekovnog odjela Arheološkog muzeja Zadar. Samostalno je vodio više desetaka arheoloških istraživanja u Zadru, na širem zadarskom području te u Udbini. A tijekom svog akademskog istraživačkog djelovanja ne samo da podiže značaj arheoloških znanosti, nego podiže i svijest o značenju i važnosti naše kulturne baštine uopće, a svojom vizijom i radom te predanosti promovira povijesnu važnost grada Biograda na moru za generacije koje dolaze. Kako je dobro biti među ljudima koji čitaju knjige, rekao je njemački pisac Rilke. Svi imamo tu divnu privilegiju, mi u Biogradu na moru i okolici, kao i naši gosti, zahvaljujući upravo Gradskoj knjižnici Biograd. Gradska knjižnica Biograd na moru počinje sa radom 1963. godine s fondom od oko 3000 knjiga u malom prostoru od 25 metara kvadratnih. Knjižnica se seli u prostor prije današnjeg 1978. i postupno povećava i broj korisnika i fundusa. 2007. knjižnica se odvaja od Pučkog otvorenog učilišta i postaje samostalni pravni subjekt. Najnovija povijest knjižnice karakterizira potpuna renesansa. 2021. Gradska knjižnica seli se u nove prostorije i tako postaje prava suvremena knjižnica, svojim programom se nameće kao istinsko, kulturno, obrazovno, informacijsko središte Biogradske rivijere, a koje pruža građanima usluge na svim sferama formalnog i neformalnog obrazovanja, pristupa informacijama, učenju, druženju i bogaćenju kulturnog života svakog pojedinca u zajednici. Ilirija d.d. jedna je od 3 vodeće turističke tvrtke u Zadarskoj županiji i nositelj ukupnog gospodarskog i turističkog razvoja grada Biograda na moru. Ilirija d.d. turistička kompanija osnovana je davne 1957. godine sa sjedištem u Biogradu na moru. U 67 godina kontinuiranog turističkog djelovanja iz isključivo hotelske kompanije izrasla je u suvremenu turističku kompaniju sa svim ključnim segmentima mediteranske turističke ponude. Pionir je nautičkog i čarter turizma u Republici Hrvatskoj, koji je započeo 1977. gradnjom prve nautičke marine u Hrvatskoj, kapaciteta 100 vezova i s vlastitom čarter flotom sa preko 40 plovila. Nalazi se u društvu malobrojnih turističkih tvrtki koje u svom poslovanju obuhvaćaju segmente turističke ponude, hotelijerstvo, 4 hotela visoke kategorije, nautiku, Marina Kornati, hotelska Lučica, kamping, Kamp Park Soline, potom destinacijska menadžment kompanija Ilirija Travel, turistička agencija Ilirija Travel, Arsenal Zadar, Vila Primorje, difusni hotel Polača, Brod Nada i real estate, poslovno-trgovački centar City Galerija. Objekti su smješteni na najatraktivnijim i najprestižnijim lokacijama uz plaže okrunjene plavom zastavom. Ilirija d.d. organizator je i domaćin Biograd Boat Showa, najvećeg međunarodnog jesenskog nautičkog sajma u Hrvatskoj i u jugoistočnoj Europi, te jednog od 36 najvećih nautičkih sajmova u svijetu. Ilirija d.d. vodeća je turistička kompanija u Hrvatskoj koja predstavlja okosnicu hrvatskog turističkog razvoja sa 305 zaposlenika u razdoblju izvan sezone, 470 zaposlenika u sezoni, što s osnova poslovne suradnje pokazuje da Ilirija d.d. zapošljava preko 1000 osoba, a većina zaposlenika je s prostora Biogradske rivijere, odnosno Zadarske županije.
Izgradnja Biogradske bolnice počela je 1932. godine, a sa radom je počela 1936. Prvi ravnatelj bio je dr. Niko Barišić, kirurg. To je bila opća banovinska bolnica sa 60 kreveta, a vrlo brzo registrira se 80 kreveta, internistički, kirurški, porodiljski i 10 kreveta za zarazne bolesnike. Zaposleno je bilo 30-ak, a medicinsko osoblje se sastojalo od 2-3 liječnika i nekoliko časnih sestara bolničarki. Vremenom se bolnica razvija i širi, pa 1952. izgrađeno južno krilo, te kapacitet povećava na 200 kreveta, a sa modernizacijom dolazi i sveobuhvatnija medicinska usluga. Bolnica i njeni liječnici postaju centar i specijalisti za kongenitalne anomalije, degenerativne i reumatske bolesti, traume lokomotornog trakta, a ubrzo se u bolnici odvija i prva halotanska anestezija i endoprotetska zamjena zgloba, što je bila za to vrijeme, a govorimo o 1964. godini, prava revolucija. Naziv Specijalna bolnica za ortopediju nastao je 1994. godine. Pod tim imenom bolnica djeluje kroz 3 odjela: ortopedski, produženo liječenje i fizijatrijski odjel. Kapacitet bolničkih kreveta je 150. Danas bolnica teži modernizaciji, novim i inovativnim metodama, načinima liječenja, a uz dobro vodstvo i svrstati se među najpoznatije i najcijenjenije hrvatske zdravstvene ustanove. Stručnost, profesionalnost, izvanredna medicinska usluga nasljedstvo je koje prati, a i dalje krase ovu zdravstvenu ustanovu i njene djelatnike na ponos grada Biograda na moru, Zadarske županije i cijele Hrvatske. Suprug, otac, djed, trener, ali prije svega veliki čovjek koji je iza sebe ostavio neizbrisiv trag na hrvatski i svjetski vaterpolo. Gospodin Damir Ćorić, rođen 5. lipnja 1931. godine u Biogradu na moru, gdje je i započeo svoju vaterpolo karijeru. Ubrzo dokazavši se kao izvrstan sportaš i vaterpolist, odlazi u Split, zaigravši u Jadranu i Mornaru. Potom prelazi u trenerske vode, gdje je bio još uspješniji, ostvarivši povijesne rezultate. Vrlo brzo počinje raditi s juniorima Jadrana, koji pod njegovim vodstvom osvajaju titule prvaka Hrvatske i Jugoslavije, a potom prelazi u Mornara, gdje s juniorima osvaja prvenstvo Hrvatske. 1966. postaje pomoćni trener Alessandru Seifertu, da bi kao vrhunac karijere došla 1968. godina. Na olimpijskim igrama u Meksiku osvaja zlatnu medalju u vaterpolu kao pomoćni trener i suradnik jugoslavenske vaterpolo reprezentacije, a koja se smatrala kao jedna od najboljih postava u povijesti vaterpola. Nakon ovog zaista povijesnog uspjeha, gospodin Ćorić odlazi u Švicarsku, gdje nastavlja nizati uspjehe. Osim uspješnog vođenja švicarske vaterpolo reprezentacije, postaje trener i vaterpolo kluba Lugano, gdje osvaja titulu prvaka Švicarske čak 3 puta. Nakon ovih životnih i sportskih uspjeha, gospodin Ćorić oprašta se s vaterpolom, ali ne i sa sportom, već nastavlja raditi kao nastavnik tjelesnog, posebno ističući rad s djecom s poteškoćama u razvoju. Povijest bilježi da je upravo on 1949. godine donio prvu vaterpolsku loptu u Turanj, gdje i danas uspješno djeluje vaterpolski klub Croatia. Svoje umirovljeničke dane najradije je provodio u voljenom Biogradu sa svojom suprugom, kćerima i 9 unučadi do posljednjeg dana u ožujku ove godine. Vaterpolo kao sport promicao je uvijek i svugdje, pa tako i u našem gradu i okolici, a upravo u tom sportu gospodin Damir Ćorić ispisao je najljepše stranice na našim prostorima. Kad smo u rukama liječnika koji nam svojim znanjem i vještinama ulijeva povjerenje, kad nam pristupa kao posebnoj i jedinoj osobi toga dana sa svim svojim tegobama i strahovima, to onda čini razliku. Profesor dr. znanosti Ante Buča, naš liječnik, studirao je na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu,
Specijalizaciju iz radiologije obavljao je u Kliničkoj bolnici Split te Kliničkoj bolnici Sestre milosrdnice u Zagrebu, a od 2003. je subspecijalist neuroradiolog. Magistrirao je 1995. godine u Zagrebu. Profesor doktor znanosti Ante Buča sudjelovao je na većem broju domaćih i inozemnih kongresa i stručnih skupova, te objavio veći broj znanstvenih i stručnih radova koji su ukupno citirani 22 puta. Usavršavao se u Mađarskoj i Sloveniji, djeluje na Medicinskom fakultetu u Splitu na katedri radiologije. A što o svemu kažu pacijenti? Poslušajte. Vrhunski radiolog, dijagnostičar, stručnjak za neuroradiologiju, jednostavno autoritet u svakom smislu. Profesor dr. Buča, vrhunski je stručnjak, pacijentu se posveti maksimalno, strpljiv, brižan i iznimno empatičan. Liječnik, čovjek, humanista. Po meni najbolji stručnjak za magnetnu mozga u Hrvatskoj. To su samo neki od komentara pacijenata za našeg doktora Buču. Ponos grada. Doktoru Buči možemo još samo zahvaliti i na nesebičnoj medicinskoj pomoći svojim sugrađanima u vrijeme Domovinskog rata, ali mu i poželjeti još izvanrednih dostignuća na području medicine.